Ovo je Marijina kupelj. A ovo je Jakobova kupelj, koji je prije 150 godina dao izgraditi austrijski trgovac konjima Jakov Badel i time udario temelj modernom zdravstvenom turizmu u Krapinskim Toplicama. Badel, koji je pokopan u ovom mauzoleu na brijegu Magdalena iznad Krapinskih Toplica, kao trgovac konjiva putovao je često po cijeloj Hrvatskoj i Vojnoj Krajini i konje je prodavao u Beč. Kako se tada uglavnom putovalo kočijama, Badel je obolio od išijasa i artritisa i lijek svojim bolestima potražio je u termalnim vodama Krapinskih Toplica. Nakon što se uspješno izliječio, odlučio je kupiti Krapinske Toplice. Pa Jakov Badel je svakako bio jedna od najznačajnijih povijesnih ličnosti u povijesti Krapinskih Toplica. On je bio prvi koji je u stvari prvo ujedinio zemljište koje je bilo rasparcelirano, koje je imalo nekih desetak vlasnika, dakle zemljište na kojem su bili izvori tople vode. To je bio veliki napor, poznavajući narav naših Zagoraca da baš se lako ne odriču zemlje. Nakon toga je napravio veliki poduhvat i napravio prvu kupališnu zgradu sa dva uređena kupališta, dva bazena i to smatramo začetkom organiziranog lječilišnog turizma i liječenja u Krapinskim Toplicama. Do tada je to bilo neorganizirano, ljudi su spontano dolazili u grabe koje su bile iskopane u zemlji ili su bile priprosto ograđene bez higijenskih uvjeta, ali to je bio početak jednog procvata Krapinskih Toplica koje su od tada pa onda sljedećih desetljeća se razvilo jedno od najznačajnijih destinacija u ovom dijelu Europe za lječilišni zdravstveni turizam. Iako postoje indicije da su se još i rimski legionari liječili i odmarali u termalnoj vodi današnjih Krapinskih Toplica, do dolaska Jakova Badla nije bilo organiziranog liječenja. No i nakon njegovog dolaska, kaže ravnatelj Cerovec, ovo je lječilište doživljavalo česte oscilacije. No danas u Krapinskim Toplicama uspješno djeluju 4 bolnice, koje pacijentima ne pružaju samo toplu vodu, nego i vrhunske stručnjake na brojnim medicinskim područjima. I upravo u zdravstvenom turizmu svijetlu topličku budućnost vidi i dr. Cerovec. Mi sigurno imamo jednu veliku perspektivu kod toga, jer ova voda je blagodat. Vidite, ovdje smo na izvoru samom tople vode, ona je 40 stupnja, ona je praktično sterilna. To je jedan od rijetkih primjera u Europi da imamo ovakvu vodu i neki misle da je po kvaliteti među prvih desetak voda u svijetu, uopće termalnih, ova naša voda. Ali mi ne želimo koristiti samo blagodati prirode koje imamo lijepog kraja, nego želimo to integrirati sa ovim našim znanjem medicinskim, sa opremom, sa našom kvalitetom koju imamo i onda stvoriti preduvjete da imamo vrhunski turizam i vrhunsku medicinu. I dok je zdravstveni turizam u Krapinskim Toplicama u stalnom usponu, onaj kupališni već odavno stagnira. Nekada popularno kupalište već je gotovo čitavo desetljeće jedno veliko gradilište, no čelni ljudi topličkog turizma ipak su optimistični. Dakle, Badel je tada prije 150 godina s tim objektom koji je pustio u funkciju dao snažan impuls razvoju turizma i razvoju lokalnog gospodarstva. Mi ove godine očekujemo otvorenje velikog novog akvaparka za koji se isto nadamo da će biti novi impuls razvoju turizma Krapinske Toplice 21. stoljeća. No da se ne zaborave prošla stoljeća, povodom ove 150. godišnjice početka organiziranog turizma u Krapinskim Toplicama, izdana je i nova monografija tog zagorskog turističkog središta. Njeno predstavljanje održano je ovih dana u sklopu Dana općine i župe. Radi se o radu pokojnog gospodina Josipa Kolesarića, kroničara Krapinskih Toplica, koji je marljivo skupljao zapise o povijesti Krapinskih Toplica i uspio je prikupiti do perioda Drugog svjetskog rata. Dakle, monografija obuhvaća taj period razvoja Krapinskih Toplica, period povijesnog razvoja Krapinskih Toplica. Ova današnja promocija monografije je jedan povijesni događaj gdje će mladi naraštaj svakako vidjeti, pročitati, čuti što se to zbivalo, kako su nastajale Toplice, kako je nastajalo to zdravstvo, turizam i sve što je to pratilo. Osim monografije, ovogodišnji dani općine donijeli su još jednu novost. Riječ je o novom festivalu, nazvanom, a kako drugačije, nego Badel Fest.
Dakle, to će sad biti centralna kulturno-turistička manifestacija u okviru dana općine Krapinske Toplice, a formirali smo i u spomen na Jakova Badla, začetnika zdravstvenog turizma u Krapinskim Toplicama, dakle jednog austrijskog trgovca konjima koji je prije 150 godina na našim Vrelima uredio prvo kupalište koje je tada bilo na evropskom nivou i tada, možemo slobodno reći, privuklo evropsku kremu, dakle uz gradi koja je iza nas je tada bilo i konstantno na boravku po 400 gostiju. A jedna od posebnih topličkih gostiju na predstavljanju spomenute monografije bila je pripadnica hrvatske glazbene kreme, operna diva Sandra Bagarić, koja nas je iznenadila svojom povezanošću sa Zagorjem. Pa ja moram reći da imam tetu u Krapini i moj prvi dolazak u Hrvatsku, u stvari iz Sarajeva 92. godine, je bilo upravo u Krapinu, pa iz Krapine u Zagreb. A evo prije 2-3 dana smo imali u Stubacima prekrasan koncert. Večeras smo tu sa programom 20 minuta, ne previše, onako jedan mali kolaž nečega najsimpatičnijeg što se može ovoj publici dopasti. Biće to malo iz filma Ja ljubim. Dakle, uglavnom poznati zaista onako operetno-muzikalski songovi koji će biti dopadljivi publici. Ovoj uvijek dobro raspoloženoj opernoj zvijezdi ovo nije prvi put da dolazi u Krapinske Toplice. Kako kaže, voli ovaj kraj, ali i ljude. Stvarno, Zagorje volim te pitome brege, volim te ljude koji su uvijek veseli i vedri, koji vole da si malo spiju i malo popevaju. Ja kažem, evo, ja ne volim baš piti, ja kad pijem rakicu, ja sam ipak jedna prava bosanka. Simpatičnoj Sandri zaboravili smo napomenuti da i mnogi Zagorci imaju odličnu rakiju, koja itekako dobro čisti i operna i ostala pjevačka grla. Pa ukoliko je kojim slučajem zatreba takav oblik medicinske rehabilitacije, uvijek je dobrodošla u Krapinske Toplice. Primit ćemo je naravno i bez uputnice.